ovo je Kreševo, hrvatski gradić sa tipičnom bosanskom arhitekturom. Vratio se evo život na ulice i Kreševa. Ide, kažu, Uskrs i tradicionalno prolećno čišćenje i krečenje. Razgovaramo sa ljudima o tome, vjeruju li i ovdje u mir. Uboga sam zda, nije što drugo. Evo, mladen. Pa, nisam baš siguran, ali treba povjerovati nešto. Pa nadamo se. Nadamo se da će sve biti u redu i dosta je stvarno više. Osjeti li se u Kreševu? Osjeti ga. Osjeti, evo vidite, i škola radi. Idemo. Sve normalno funkcioniše. Zatičemo i tek pristigle zatočenike iz Kaknja, koji su mjesecima nakon muslimanske agresije bili u logoru pod nadzorom UNPROFOR-a u krugu termoelektrane Kakanj. Srećni što su konačno na slobodi, rekli su nam i ovo. A sada je ovdje naši slobodni prostor i naša teritorija. Ljepše se diše, lakše. Hrana bolja. Kruh čitav kad smo ugledali. Žene radosne. Mještani smo ovdje u školi. Porodice su u školi. Totalno je grodno ovdje u školi. Nemaš čemu ležati, ni u čemu se oprati. Ne znamo. Sad tek smo došli prije dva dana. Pa. Kako će dalje, ne znam. Zdravi. I bili se vratili sutra? Pa zašto ne? Ako bila teritorija prava i prava organizacija vlasti. Što se Washingtonskih sporazuma tiče, ovdje vlada uvjerenje da ovaj kraj neće, kao što je to bilo Vensovenovim planom, biti nikakva moneta za potkusurivanje. Kreševo, zatim Kiseljak i Fojnica, sastavni su dijelovi hrvatskog suverenog prostora koji je obranjen i bit će zato kantonalno uređen, zajedno sa drugim hrvatskim područjima. To opredjeljenje, kažu u ovom kraju, nije izboreno za stolom, nego u borbi hrvatskog naroda i plaćeno je stotinama života. Pozdravljaju se zato Washingtonski sporazumi, jer oni kroz kantone osiguravaju uz teritorijalno određenje i suverenitet hrvatskog naroda. A što se kantona tiče, kažu u šali, već godinu dana praktično i živimo kao kanton. Bili smo opkoljeni i silom prilika živjelo se ovdje poput male države. Imali smo obranu, gospodarstvo, svoju policiju, škole, institucije, sredstva informiranja i sve ono što dakle kanton ima. Dakle, iskustvo je veletu.